Dobar dan, dobrodošli još jedan Hristo Ersa vlog. Evo, danas ću vam predstaviti nešto što imamo novo u našoj ponudi. A to su startni ili ti plinski pištolji. Pa ćemo počet ćemo sa ovom beretom. Znači, naravno, radi se cijela je metalna. I ono, poprilično je teška, ona teža je čak i od pravoga. To je od prave berete. I ona ide na zeleni plin, šalim se uglavnom, ide na startno streljivo, znači bez zrna, što naravno postoji ona i više opcija, što se tog tiče 9mm. I ono što je meni fora kod ovog startnog pištolja je to što ima zanimljiv zvuk zatvaranja, baš ima taj ping zvuk, cijev mu je ovako zapečačena, tako da ono da se vidi da se radi o startnom oružju, a ne o pravoj bereti ili airsoft ili čak zračni. I njemu u biti plina kad on obavi opaljenje, njemu plinovi izlaze kroz ovu rupicu tu. I sa druge strane ima ovako oznake Bruni Mod 92 Made in Italy. I ono isto što je zanimljivo kod ovih startnih i pištolja je to što je njihova sama cijena, ono, zbilja su povoljni, oko 105 eura. Uz njega se dobije ovako za čišćenje cijevi, uputstva, i dobije se ovako, naravno, to je kutijice za prenošenje. Drugi model je ovako na foru Glocka. Iako naravno je ono, dimenzije i to nisu točne, tako da ih Glock ne bi mogao baš tužiti zbog autorskih prava. On također ima začepljenu cijev s ovim crvenim. I također isto ima tu ovu rupicu iz koje izlazi plin. I također isto kad se repetira, isto sam spremnikom ostaje u zadnjem položaju. I zvuk je isto sasvim solidan, a i kad puca, naravno, to zvuči kao da pucate s pravim pištoljem, tako da su ovi recimo idealni za korištenje, ono, recimo startni za utrke, svatove i slične manifestacije, ili čak u airsoftu za početak igre, to sam isto imao prilike vidjeti na terenu, što mi je bilo jako fora. Uz njega se također dobije ovaj kovčeg za čišćenje cijevi i imbus. U ponudi također naravno imamo i streljivo za te startne pištolje, tako da eto, dok ima, požurite. Eto, to bi bilo sve za danas. Ako imate neku želju da bi htjeli vidjeti u nekom idućem videu, slobodno pišite komentar. Lijep pozdrav!